директно страда въоръжени улица близо 7 милиона динара. Финансира така градски бюджет. Изнодяч Радова е фирма Grumman VAD, какво ще видите. Какво ще вече включено, ради се комплетна реконструкция и коловоза и товара. 215-220 метра дължина улица, 1300 метра квадратни ще бити под асфалтом. Не да преко 700 квадрата ще бити под дехатом плочама, така да заиста улица добива модерен и квалитетен изглед. Едно парче улица, кое остало не завършено е техническо разлога, бити подходи током лета завършено, така да кажем, улица ще комплетно бити санирана така. Ono što je već u toku, tako kažemo, prvom talosu investicija, kao što je gradonačelnik i rekao, dakle radi se na više lokacije i u gradu i u selima. Trenutno ono što je aktualno, dakle radi se putni pravac Bjelski most, Bjelski krst, prva faza uređenja tog, odnosno izgradnje tog pravca. Radi se trotoari u ulici Svetih Klara, jedna strana je već pri kraju, dakle ti radovi su, će vrlo brzo biti završeni. Trotoari u ulici Vojvode Stepe, danas kreće postavljanje prvih bekatom ploča. Radi se uređenje, odnosno izgradnja kraka ulice Vojvode Mišića, prva faza, uskoro će biti druga faza. Takođe radi se uređenje kanala Rogoz, prva faza uređenja, a takođe kao što je pomenuto u toku su tenderska procedura za takozvani drugi talas investicije. U tom, da kažem, drugom talasu biće uređenje Jastrebačke ulice, Prvomajske ulice, dakle puno je tih ulica, da ih sad ne nabrajamo sve. Ono što ste pomenuli, dakle tu će se, da kažem, na delu videti i saradnja javnih preduzeća sa gradskom upravom, dakle u ulici Jastrebačke, konkretno u ulici Prvomajskoj, biće zamenjeno i trenutno se menja vodovodna mreža, nakon toga ide projekat i da je asfaltiranje, odnosno prestavljanje tih projekata.